svojoj dugoj i uspješnoj karijeri Seva je odradila mnogobrojna snimanja, no nekako vjerujemo da će ono ispred fotoaparata proslavljenog akademskog slikara Dimitrija Popovića pamtiti do kraja života, što zbog umjetnosti, što zbog činjenice da je on jedan od rijetkih koji joj nije ispunio želju. Iako sam ga stalno na seansama pitala, a Marija Magdalena, ona nikome nije glave sjekla, neke je možda samo malko bolila glava zato što je Isus nju baš odabrao, ali nije se dao. I dobro je učinio. Sevku smo već milijun puta vidjeli kao blagu, plašljivu i umiljatu ženu. Stoga su slike nje u ulozi okrutne Salome pravo osvježenje. Budući da ona ima i scenske kvalitete, dakle u teatru i filmu se pokušala, ona je shvatila što ja želim i mislim da je to jako dobro na to. Poznat po svojoj zahtjevnosti i predanosti radu, ponekad ne pokazuje milost, čak ni u trenutku Sevkine slabosti, ali samo jednim pogledom na finalni rad zaboravljena je sva muka stvaranja. Kako tu ima nekih poza koje su vrlo zahtjevne, tome se pomakla je, preto bilo teško za izdržati. To da sam ja potegao za kosu, tako je se još više nanio bol. Međutim, dobro je na kraju spalo. Iako je prva pomisao za ovaj umjetnički ciklus biblijska priča Herodijade i Salome, poznati umjetnik nadahnuo se drugom verzijom. Umjetnički puno, kako bi rekao, inspirativnija, intrigantnija ona verzija po kojoj Saloma se zaljubljuje u Svetog Ivana. Ona ga želi, on je odbija. Slike za sad nisu za prodaju, a najvjerovatnije neće ni biti, osim ako se prihod ne namijeni za neku humanitarku. Ali ne brinite, sve ćete ih moći vidjeti na izložbi u Mimari od 16. rujna. Vjerujte nam na riječ, ovu izložbu ne želite propustiti.